Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, a ovo su naše današnje teme. Na Osječkom fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti pokrenut studij logopedije. Za buduće studente prijave moguće i na ljetnom roku. Vukovarsko-srijemska županija osigurala 340 tisuća eura potpora za 106 malih obrtnika. Tri učenika Osječke osnovne škole August Šenao osmislili inovativno rješenje za razvrstavanje otpada, robotsku sortirnicu. Prijave za studijski program logopedije na Osječkom fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti moguće su i na ljetnom roku. Procedura je ubrzana tako da zainteresirani maturanti, od kojih će 40 biti i primljeno, mogu već danas krenuti s prijavama. Riječ je o trećem studiju logopedije u Hrvatskoj, a zanimanje je vrlo traženo na tržištu rada, jer u Hrvatskoj na 6000 stanovnika dolazi jedan logoped. Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti od jeseni će biti bogatiji za još jedan prijediplomski sveučilišni studij. Borba je bila teška i naporna, ali uspjeli su pobijediti spor u hrvatsku administraciju. Mislim da je ovo dobitak ne samo za naše sveučilište, ne samo za Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti. Ovo je dobitak za cijelu Slavoniju, ne samo za Slavoniju, nego i za sve nama susjedne zemlje, pogotovo, pa opet ću reći, Hrvati izvan Republike Hrvatske, za koje imamo osiguranu kvotu, koji također mogu studirati kod nas na prijediplomskom studiju logopedije, ali na drugim našim studijskim programima. I mislim da smo pokazali da se zaista može sve napraviti, da se može uspjeti, da se u stvari radom dođe do cilja, ali se pri tome ne smije gubiti nada. Iako je prvotno najavljeno da će se studenti moći upisati tek na jesenskom roku, shvaćajući nedostatak ove opcije, uspjeli su izvojevati još jednu pobjedu. U portalu Postani student smo vidljivi, mogu se prijaviti, naša kvota je 40, plus dakle kvotu koju smo stavili za starije od 25, odnosno to su oni koji su polagali maturu prije 2010. godine, i dakle kvote za Hrvati izvan Republike Hrvatske, ukupno 43 mjesta. I to je ono što je najzanimljivije. Dakle, da smo išli na motivaciju, zašto smo izbacili motivacijski razgovor, zato da smo ga ostavili, onda ne bismo stigli na ljetni rok. Budući da imaju širok spektar studijskih programa, prostorni kapaciteti su logično pitanje koje se nameće. Prostor koji trenutno imaju nije dovoljan, tako da će im upravo sveučilišta s početkom akademske godine dodijeliti neke nove prostore, prije svega u sveučilišnom kampusu. Studij je koncipiran kao 3+2, rečeno je na konferenciji za novinare, zbog početne usklađenosti sa studijima u Zagrebu i Rijeci. I mi smo vodili računa, slagajući kolegije, zapravo da svi obvezni kolegiji, osim onih koje moramo svakako imati, koji su već zastupljeni na postojećim studijima u Hrvatskoj, da ostali budu zapravo i vrlo suvremeni i interdisciplinarni. Prije svega smo ka toj interdisciplinarnosti išli u izbornim kolegijima. Osiguran je dovoljan postotak stručnog nastavničkog kadra, a praktičnom dijelu nastave posvećena je posebna pozornost. Minimum neki koji moramo zadovoljiti je dakle 25% vježbi, onog praktičnog dijela. Mi smo osigurali da naši studenti imaju 37% vježbi na ovom prijediplomskom sveučilišnom studiju logopedije. Na fakultetu su spremni za novi studij. Materijali su osigurani, kao i suradničke institucije u kojima će se odvijati praktični dio, odnosno vježbe. Mi imamo od prije dobru mrežu podržavajućih ustanova s kojima radimo, tako da kako smo interdisciplinarni, nama to doista nije bio problem. Naravno i SUVAG je tu, imamo potpisanu suradnju sa Osječko-baranjskom županijom, tako da sve ustanove kojima je županija osnivač, mi možemo u dogovoru ući i odraditi vježbe i praksu. Ono što bi izrazila kao vrijednim je dugogodišnja suradnja sa Centrom za odgoj i obrazovanje Ivan Štark, gdje i tamo rade logopedi, a logopedi su prepoznati zapravo u različitim sustavima. Ići ćemo prema sporazumu koji je vrlo sličan našim sporazumima koje mi imamo sa školama i dječjim vrtićima, jer je to potpuno isti oblik. Kao što učitelji odlaze u škole, odgojitelji odlaze u dječje vrtiće, tako će logopedi odlaziti između ostaloga u SUVAG. Radi se na prijedlogu sporazuma i on bi trebao vrlo vjerojatno ovih dana biti potpisan. Novi studijski programi na Osječkom sveučilištu više nisu novost, već konstanta. Osim logopedije, nedavno smo krenuli sa farmacijom. Prije farmacije studije edukacijske rehabilitacije, a od prije 3-4 godine i neki novi studijski program, i to je medicina na njemačkom, to je 5 studijskih programa na engleskom jeziku i naravno vrlo bitan arhitektura na našem građevinskom fakultetu kao
preddiplomski studij. Misija sveučilišta je zadržati mlade ljude na našem prostoru, a mogu li studirati u svom gradu, šanse da će tu i ostati puno su veće. Postati svoj gazda i voditi svoj obrt na području Vukovarsko-Srijemske županije svake godine pokušavaju deseci novih entuzijasta. Znatan dio njih i prebrodi najtežu prvu godinu te učvrsti poslovanje i nastavi stabilno raditi u uslužnom ili proizvodnom dijelu. Da bi im pomogli u razvoju poslovanja, iz proračuna Vukovarsko-Srijemske županije svake godine izdvajaju sredstva za program potpora za razvoj i unapređenje poslovanja mikro i malih gospodarskih subjekata. U najnovijem ciklusu je 106 malih obrtnika ostvarilo pravo na ove potpore. Gospodarstvo Vukovarsko-Srijemske županije velikim dijelom nose poduzetnici. Mikro ili mali poduzetnici svaki je novi na tržištu rada potvrda stabilnog okruženja. U susjednoj županiji u zadnje vrijeme bilježe porast broja novih obrta, a mnogi od novih, kao i postojeći poduzetnici, potporu za razvoj poslovanja nalaze u nekoj od županijskih linija. Među popularnijima su potpore za razvoj i unapređenje poslovanja gospodarskih subjekata, na koje je pravo u novom ciklusu ostvarilo 106 obrtnika. Od 280 pristiglih prijava, 106 njih bilo udovoljeno. Svjesni smo da je i ovo isto kap u moru našim poduzetnicima za sve njihove potrebe, zahtjeve, ali isto tako mi ćemo s naše strane i gledati, naravno, i dati se od sebe da ti iznosi budu puno veći. Ali ni ovo nije zanemarivo. Novčane potpore u veselini kreću u iznosu od 700 do 7000 eura po poduzetniku za prostor, alate, odlaske na seminare, kongrese. Zbrojeno, vrijednost današnje dodjele iznosi 340.000 eura za 106 odobrenih prijava, iako je interes bio i dvostruko veći, ali dio dokumentacije je bio nepotpun. Traženi uvjeti u prvom su se redu odnosili na stabilnost poslovanja. Osnovni uvjet je bio da poduzetnici djeluju na području naše županije, da imaju barem godinu dana radnog vijeka, barem jednog zaposlenog, naravno da nisu u blokadi, naravno da nemaju poreznog duga. To su bili neki osnovni uvjeti, a sve ono što smo kroz potporu im davali, to i vidjeli smo da najviše traže tu se, to su ili novi alati, nova oprema za rad ili adaptacija vlastitog prostora. Naravno, ako je neko imao neku inovativnu ideju za unapređenje svog gospodarstva, da smo i to prepoznali. Između ostalog, tu su i odlasci na nekakve seminari, kongrese, kotizacije za isto, odnosno procjenjivali smo djelatnosti što je njima najpotrebnije i iz tih razloga i na taj način smo dodjeljivali potpore. Gledano po djelatnostima, zastupljene su gotovo sve, a rast bilježe građevinski sektor i ugostiteljstvo. Pojavljuju se od ugostiteljstva, imamo jako puno građevinskih djelatnosti, vidimo da oni imaju i potreba dosta velikih, od mehaničara, knjigovodstva, znači šarenilo od uslužnih pa do i proizvodnih. Među uslužnima je i vlasnik zadnjeg postolarskog obrta u Vukovaru. Šusteri su nekad bili traženi, danas teže opstaju, a kroz ova sredstva obnovit će, kaže, opremu. Alati još i par strojeva, neki nadogradnja postojećih, jer uvijek nešto se pokida i... U Vukovarsko-Srijemskoj županiji svake se godine otvore deseci novih mikro i malih obrta na koje se ove linije i odnose. Doprinose tome i druge mjere, poput mjere samozapošljavanja Zavoda za zapošljavanje, ali i ovakve linije potpora lokalne vlasti lokalnim obrtnicima. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava obišao je sanirani odvojak ulice Vijeća Europe. Nastavak je ovo ulaganje u cestovnu infrastrukturu na rubnim dijelovima grada, a gradska uprava je ovime odgovorila i na izravne zahtjeva samih građana. Odvojak ulice Vijeća Europe dobio je posve novi izgled. Pojačano održavanje nerazvrstane ceste obuhvatilo je iskop i ugradnju kamene nosive kolničke konstrukcije sa ugradnjom geotekstila, asfaltni sloj debljine 7 cm te postavljanje horizontalne i vertikalne signalizacije. Nakon sanacije nerazvrstanih cesta, odnosno poljskih puteva u naselju Lužac i naselju Sotin, pristupnom putu Dunavu, nastavili smo sa sanacijom poljskih puteva nekadašnjih, a sada nerazvrstanih cesta na način spajanja dva projekta, gdje smo od Hrvatskih željeznica osigurali kamenu granulaciju kao podlogu budućim cestama u donaciji male vrijednosti, a nakon toga smo proveli asfaltiranje u punom profilu. Nastavak je ovo ulaganje u cestovnu infrastrukturu na području grada Vukovara. Zapravo sam rubni dio grada, ali u kojeg uvodimo standard kojem su ljudi težili, kojeg na kraju krajeva i zaslužuju,
s tim da naravno ne zaboravljamo i mali broj ulica još koji u samom gradu Vukovaru nisu obnovljeni, tako da evo u planovima razrađujemo konačnu finalizaciju radova i ulici Srednjemačke. Jednako tako i Preradovićevoj ulici, za koju se nadam evo da će koncem ove godine krenuti ka fazama realizacije. Vukovarska gradska uprava ovime je odgovorila i na izravne zahtjeve samih građana. Bio je tu tucanik i onda su postavili ovo i jako smo zadovoljni s tim. Ima tu puta dosta, jel da? Pa ima dosta, je to. Ima dosta. A vjerujem prije i kiša i svi ti vremenski uvjeti. Bilo je da odmah ponese taj tucanik dolje i tako onda se to moralo popravljati i tako. I manje više s tim ulicama bi poprilično situaciju kad su u pitanju nerazvrstane ceste s područja grada Vukovara doveli u jedan status stanja koje je više onda manje stvar tekućeg održavanja, dakle definitivno onda ova stvar izgradnje ili obnove nakon Domovinskog rata postaje stvar prošlosti. Ova investicija je bila vrijedna nešto manje od 32 tisuće eura. Nastavit ćemo i dalje, tako da ćemo u cijelosti do kraja godine ćemo gledati da naselje Vučedolo, gdje je vikend naselje, gdje se rasplamsava samo vikend turizam, nastaviti sa asfaltiranjem, odnosno sa završetkom, sa asfaltnim slojem u cijelom naselju. Uz gotovo 32 tisuće eura uloženih u same radove, još je 20 tisuća eura uloženo u pripremu terena. Na današnji dan prije točno 30 godina započela je akcija koja se u konačnici pokazala uvodom u mirnu reintegraciju Podunavlja i povratak hrvatskih izbjeglica u svoje domove. Tijekom 46 dana više od 150 tisuća prognanika sudjelovalo je u blokadi svih 19 službenih i 12 neslužbenih prijelaza UNPROFOR-a koji su dijelili zaračene strane, a sve zbog nezadovoljstva postojećim statusom quo. Početkom ljeta 94. strpljenje je došlo kraju. Hrvatski prognanici mjesecima su gledali maćehinski odnos UNPROFOR-a koji je dijelio zaračene strane u 4 sektora i na 31. kontrolnoj točki diljem Hrvatske. Bilo nam je već dosta jer smo vidjeli šta se događa na tim prelazima. Ja sam u to doba radio u policiji. I bio sam nazočan, policija je gledala kako UNPROFOR šverca tu robu, tu naftu, kako šverca u Baranju, u svojim kamionima zatvorenima. I s obzirom da su oni imali diplomatski status, dakle mi nismo imali pravo njih kontrolirati kao takve, jednostavno smo odlučili odmaknuti se od tog svega. Sve je započelo pomalo stihijski tog 1. srpnja 94. a uskoro se pretvorilo u akciju s kojom je upoznat cijeli svijet. Mi smo naravno razgovarali sa predsjednikom Tuđmanom u to vrijeme, izvijestili smo ga koji su naši planovi i on je rekao, dobro, ako vi ne odustajete, ali molim vas samo 3 dana. Dakle, on je nama dopustio 3 dana. Ali znate, kad je to krenulo i kad se to počelo širiti po cijeloj Hrvatskoj, a započelo je ovdje u Osijeku, u Nemetinoj, na Biljskoj cesti, onda to više nije bilo moguće zaustaviti. Narod je toliko želio vratiti se kući da su se oni masovno priključivali toj akciji. Na kraju su bili blokirani svi prijelaze, 19 prijelaza je bilo službenih i 12 neslužbenih. Svi prijelazi su bili blokirani i to smo držali najviše 46 dana ovdje u Osijeku. U blokadama UNPROFOR-a diljem Hrvatske sudjelovalo je više od 150 tisuća ljudi, što je u konačnici iz Vijeća sigurnosti UN-a izvuklo reakciju. I kasnije je ta misija preimenovana UNKRO, odnosno misiju obnove povjerenja u Republici Hrvatskoj do kraja 95. Ali kao što znamo, uslijedile su vojno-redarstvene operacije Bljesak i Oluja 95. godine i tada dolazi do pregovora mirovnih, tek tada kada su srpske snage bile porađene i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, pristaju na pregovore i potpisan je temeljni sporazum u Istočnoj Slavoniji, Baranji i Zapadnom Srijemu i tada dolazi najuspješnija mirovna misija UNTAES koja počinje sa svojim radom u siječnju 96. godine i tu počinje proces povratka prognanika na područje Hrvatskog Podunavlja. Mirna reintegracija konačno je dovršena 15. siječnja 98. 3,5 godine od blokade UNPROFOR-a, kojom se danas sve više bave i povjesničari. 3 godine ste izvan svojih domova, negdje oko 190 tisuća prognanih Hrvata, znači od 91. godine čekalo je povratak kućama, uz
jednu neizvjesnost, odnosno izvjesnost da to neće biti skoro ako se ovako nastavi mandat. Zato ova akcija ima veliki značaj, nesumnjivo, ona je aktualizirala, ponavljam, pitanje prognanika. Na nama je da istražimo koliko je u UN-u zapravo odjeknula i koliko je utjecala na promjenu mandata koji će uslijediti 95. godine u trećem mjesecu. 30. godišnjicu blokade Zajednica povratnika Hrvatskog Podunavlja obilježila je tribinom održanom u prostoru nadbiskupijskog vikarijata u Osijeku. Tri učenika Osječke osnovne škole Augušeno istražili su problem sortiranja otpada te osmislili inovativno rješenje za isti. U sklopu cjelodnevne nastave izradili su robotsku sortirnicu otpada koja ih je preko državne razine natjecanja u robotici održane u Samoboru dovela do Europskog robotičkog prvenstva u Italiji. Komunalna tvrtka Unikom, koja dugi niz godina kroz kumstvo prati radove eko škole, nagradila je učenike s 2500 eura kako bi lakše otputovali na natjecanje i ostvarili snove o svjetskom prvenstvu u Turskoj. Petar, Maksim i Matej, dva učenika petog i jedan učenik četvrtog razreda Osječke osnovne škole Augušenoa, budućnost u očuvanju okoliša. Naime, ovi dječaci istražili su problem sortiranja otpada te za isti osmislili inovativno rješenje, robotsku sortirnicu. Prije točno godinu dana, kad smo mi krenuli u peti razred, otvorila se nova nastava, to jest cjelodnevna nastava koja nam je otvorila, dala puno izbora. Među, na primjer, imali smo sportsku školu i sve tako. Mi smo odabrali robotičar, jer smo već par godina imali smo dobre ocjene iz informatike. Čak se ne trebaju nam ni dobre ocjene. Tu smo da se zabavimo i odlučili smo napraviti robota koji će nam valjda donijeti pobjedu. Došli smo do ideje zato što imamo veliki problem u svijetu koliko smeća. Mi smo htjeli pomoći u tome, no problem je također bio kod financija. Znači, ne mogu sve regije priuštiti robota koji košta malo više, pa smo odlučili napraviti, kak se zove, inovativno rješenje toga. Ovo inovativno rješenje jednu pobjedu na natjecanju već im je donijelo. Mi smo bili osvojili prvo mjesto u državnom natjecanju, da VRO, i idemo u Italiju u 9. mjesecu. I kako se osjeća zbog toga? Malo stresno, pošto malo se bojim da nas ne osramotimo, ali dobro i sretan sam. S obzirom na viđeno, razloga za brigu nema. Imamo jedno spremište gdje stavljamo kao smeće. I onda on će po svojem rampi će ga spuštati i onda će doći do robotske ruke koja će njega uhvatiti i zbog boje senzora on će prepoznati boju i kak se zove, odvući to smeće gdje treba. Recimo kod žute boje, to jest plastike, kad bude više od 3, počet će nam preša raditi. Ta preša počne raditi i smanjuje bujan plastike. To je funkcija našeg robota. Radi trud ovih vrijednih dječaka prepoznala je i tvrtka Unikom te ih nagradila kako bi lakše otputovali na Europsko robotičko prvenstvo i ostvarili snove o svjetskom prvenstvu u Turskoj. Ovo je jedna od priča koje mi želimo pratiti u budućnosti. Znači, evo, dečki su napravili robota koji sortira otpad u nekoj našoj priči i nekom našem planu. I grada i županije je sortirnice, a ono najbitnije i najinteresantnije je što su se oni sami sjetili toga, znači naša edukacija kroz sve osnovne škole, kumstva sa školama koje su eko škole puno znači, odnosno vidi se po ovome da oni to prate, oni su u tom dijelu gospodarenja otpadom i sigurno ima budućnosti što se tiče toga. Mi smo u međunarodnom programu eko škola preko 20 godina. Od pretprošle godine smo stekli i najviši status u tom programu, to je platinasti status, što svjedoči o našoj posvećenosti obrazovanju za održivost i za ekologiju. A važan dio tog projekta je i suradnja s lokalnom zajednicom, kroz koju mi surađujemo upravo s tvrtkom Unikom, isto tako vrlo uspješno dugi niz godina. Oni su nam partneri i potpora u nizu različitih aktivnosti. Ostvarili smo i kumstvo zapravo sa tvrtkom Unikom još od 2011. koja nas, dakle, prati i pomaže u svim našim naporima. Dečkima želimo svu sreću, a tvrtka Unikom i grad Osijek uz ovakve mlade nade ne moraju brinuti o budućnosti sortiranja otpada. Mislim da je grad Osijek ima dobru infrastrukturu, da su i naši građani tu koji moramo pohvaliti ključni u tome odvajanju i vjerujem da ćemo svake godine imati i sve bolji postotak, a da ćemo ovakve hvalevrijedne projekte nastaviti, evo,
subvencionirati, odnosno pomoći da kako bi oni to realizirali, kako bi u nekom krajnjem slučaju i kad budemo radili sortirnicu upravo i koristili te ideje i ta znanja. Belgijski Gent bio je domaćin posljednjeg gimnastičkog kontrolnog natjecanja uoči skorih olimpijskih igara u Parizu. A za nastup su se prijavili i hrvatski reprezentativci Zagrepčanin Tin Srbić i Osječanin Aurel Benović. Srbić je zbog lakše ozljede ključne kosti iz preventivnih razloga ipak u zadnji tren propustio nastup na preči, dok je Benović nastupio na obje svoje sprave na kome će nastupiti i u Parizu, na parteru i preskoku. Mladi Osječanin zbog pada na parteru dobio relativno manju sudačku ocjenu, dok je oduševio sjajnom izvedom u preskoku. U preskoku je zaslužio prosječnu ocjenu 14,933. Jedan njegov skok čak mu je bio ocijenjen 15,100, a drugi 14,766. Ocjena je to i izvedba sigurno vrijedna finala olimpijskih igara, procjenjuje njegov dugogodišnji trener iz gimnastičkog društva Osijek Žito, ujedno je izbornik hrvatske reprezentacije Vladimir Mađarević. Na olimpijskim igrama u Parizu kvalifikacije počinju 27. srpnja. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom, na jugu moguće izraženijima, pri čemu lokalno može biti i olojnog nevremena. U drugom dijelu dana sa zapada se očekuje smanjenje na oblake. U unutrašnjosti zemlje puhaće umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu 12 do 17, a najviše dnevne u većem dijelu zemlje između 24 i 29 celzijevih stupnjeva. I bilo je ovo sve što smo pripremili u današnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program.